Satnam! Danas ćemo učiti kako napraviti vježbu žabice. To je vrlo česta vježba u Kundalini Kriyama. Vrlo je djelotvorna, radi na prve dvije čakre. Radeći na prvoj daje nam sigurnu bazu, daje nam samopouzdanje, stvaramo tu neku utvrđenost, a radeći na drugoj čakri razvijamo svoju kreativnost i transformiramo svoju seksualnu energiju. Na fizičkom nivou ova vježba je odlična za jačanje cijelih nogu. Broj ponavljanja može varirati, minimalno se preporučuje 13 žabica, a maksimalno 108. Pa idemo probati raditi žabice zajedno. Dođemo u čučanj, samo smo na nožnim prstima, pete su iznad tla i cijelo vrijeme su pete spojene, ne odvajamo ih tokom vježbe. Naprijed se postavimo na jagodice i radit ćemo sad 26 žabica. Sa udahom se protežemo gore, opustimo glavu, pete su spojene i iznad tla, noge ravne i duge. S izdahom se spuštamo opet dolje u čučanj, pete zajedno i iznad tla. I nastavimo do 26 ponavljanja. Udah gore, izdah dolje. Napravimo 26, duboko udahnemo u položaju, zadržimo dah, stisnemo mulband i izdah opustimo. Sjednemo malo sa nogama naprijed, protresemo noge, duboki udah. Izdah. Ako nam je potrebno, legnemo malu relaksaciju. Ako ne, nastavimo lijepo svoj dan. I ova vježba se inače preporučuje kao jutarnje zagrijavanje ili zagrijavanje prije krije. Hvala vam.